Naš gost u Zagrebu je istoričar profesor Tvrtko Jakovina. Dobrodošli. Šta ova odluka, profesore Jakovina, Ustavnog suda Srbije, šta ona znači za istoričare, za struku, a šta za današnji politički trenutak i u Srbiji i u regionu? Pa ima značenje sigurno i za jedne i za druge. Ja bih ipak utvrdio da je puno važnije za ono što će biti u društvima sada i za ovaj politički trenutak. Mislim da je odluka hrabra, osim što je logična i dobra. Ona je pokazala da su sudske vlasti u Srbiji sposobne i ovakvim delikatnim trenucima donositi odluke koje nisu u skladu sa očito većinskim raspoloženjem, barem što se tiče političkog života i političkih stranaka u Srbiji ili predsjednika Srbije. I s te strane mislim da se ona može pozdraviti. Mislim da je to dobra odluka za Srbiju i regiju. Ovom se odlukom de facto negira da je Ravnogorski pokret bio oslobodilački, kao što smo čuli. Da li ovo može da utiče na proces rehabilitacije Draže Mihajlovića, a znamo da se on vodi na sudu u Beogradu? Svakako da može. Gledajte, ova odluka jest u određenom smislu izazvala zanimanje i evo, ovakve burne reakcije, međutim, ona ipak jest logična. To je ipak narativ koji je prevladavao čitavo ovo vrijeme od kako živimo nakon Drugog svjetskog rata i tijekom Drugog svjetskog rata. Tako da mene s te strane on ne čudi. On će sasvim sigurno pomoći onima koji zagovaraju da je Draža Mihajlović, bez obzira što je možda karijeru i počeo kao antifašisti i imao nekakvih poteza koji se mogu na taj način tumačiti, ipak u konačnici i u osnovi sudjelovao u ratu na krivoj strani. Da li ipak vjerujete da ovo može dovesti do preispitivanja uloge i Draže Mihajlovića i Ravnogorskog pokreta i promijeniti tu percepciju koju ste govorili? Gledajte, mislim da ukupno ne. Oni koji su vjerovali da je Draža Mihajlović prošao manje više onako kako je zavrijedio, ti i dalje imaju svoju satisfakciju i misliće na jedan način. Oni koji su bili protiv te odluke misliće drugačije. Ne smijemo zaboraviti da se, i kad je riječ o Haškom sudu i o nekim drugim sudovima, ovo ipak prostor gdje su sudske presude dobre i jedino ako govore u prilog moga vlastitoga stava. Da li će ovo nešto promijeniti u struci, u istoriji? Ne bih rekao ključno, slično kao i javnosti. Oni koji su gledali na jedan način, ti će i dalje nastaviti gledati na taj način. I još, koji su bili motivi tadašnje vlade Srbije iz 2005. godine da donese odluku o izjednačavanju četnika i partizana? Gledajte, motivi su uvijek u ovakvim slučajevima kad se prošlost uzima politički, vjerojatno se gledalo na one koji su mogli donijeti više glasova, možda i nekakve lobije koji su u tom trenutku bili glasniji ili spretniji. Nije to srbijanski specifikum, toga imamo nažalost i u brojnim drugim dijelovima bivše Jugoslavije i ostalih zemalja, zapravo istočne Europe, pogotovo južne Europe. Ovo je dobra odluka što se tiče Srbije, ponavljam, prije svega. Hvala vam lijepo, naš gost u Zagrebu, dakle, istoričar Tvrtko Jakovina. Molim.